tvrdica. Šaljiva narodna priča. Nekakav tvrdica krene po noći na put. Kad je odmakao od kuće jedno dva sata hoda, padne mu nešto na um pa se vrati kući. Kad ga vidje žena, upita ga čudeći se: "Otkud ti, Božji čovječe? Što si se to vratio?" "Zaboravih ti kazati," odgovorio i on, "da ne turaš ništa mački da jede. Ja sam joj sinoć turao." "A kako ti, junače, ne bi žao opanaka? Na njima si štetovao koliko bi mačka mjesec dana mogla jesti." "Ehe, skinuo sam ja opanke pa ih nosio pod pazuhom." Čuli ste šaljivu narodnu priču tvrdica. Šaljive narodne priče pripadaju narodnoj književnosti. Obično govore o nekom šaljivom događaju ili smiješnoj situaciji. Nastale su u prošlosti i prenosile su se usmjenim putem. Obično opisuju odnose među ljudima u obitelji i društvu. Uz ove duhovite, ali i poučne priče, djeca upoznaju našu tradiciju i korijene, saznaju kako su živjeli njihovi preci. Šaljiva narodna priča tvrdica nalazi se u vašoj čitanci na 60. strani. Pročitajte još jedanput priču kako bi lakše odgovorili na pitanja i protumačili riječi koje možda ne znate šta znače. Tvrdica: pretjerano štedljiv čovjek. Turati znači stavljati. Poslušajte pitanja koja će vam pomoći da bolje shvatite priču. Razmislite, pronađite u tekstu odgovore na ova pitanja. Gdje je tvrdica krenuo? Šta mislite? Zašto se vratio kući? Kako ga je žena dočekala? Šta je odgovorila tvrdici? I na kraju, kad odgovorite na sva pitanja, ispričajte šta vas je to nasmijalo u ovoj priči. Kako je postupio tvrdica? Pred vama se nalazi ono što smo danas naučili. Zapis ćete prepisati u vaše sveske. Ova priča govori o ponašanju jednog škrtog čovjeka. Likovi su tvrdica i žena. Tvrdica je bio opsednut bogatstvom, škrt, pohlepan i sebičan. I šta smo naučili? Naučili smo da svako pretjerivanje je ružno i čovjeka čini smiješnim. I za kraj domaća zadaća. Prisjeti se nekog smiješnog događaja. Na osnovu njega napiši u svesci svoju šaljivu priču. To bi bilo sve za danas. Selami vas i pozdravlja vaša učiteljica Alma.